dragi umali me, još jedna godina ostaje za nas. Obogaćena lijepim uspomenama, nadahnuta znanjem i oplemenjena vašim trudom. Rado smo primali ove blagodati. Primati je sasvim lijepo, a davati je uzvišeno. Večeras smo odlučili da zamijenimo uloge. Naime, priredili smo vam jedan prigodan poklon. Ne, video, nemoj još se. Molim Fatima, molim vas da vidiš. Fatima, Fatima, volimo te Fatima, uzor našeg mekteba, prvakinjo Milena, uzor našeg mekteba. Fatima, danas sviju podučaš, šta je duša imanska, koju je odgaja, savršenost svemirska, čista čaju dženecka, od koje ti uzdišeš, cvijeće našeg mekteba, ponos vjere islama.